Odlazimo do Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo gdje nas čeka Leona Šiljeg. Leona, jesu li ovi današnji dogovori Ministarstva zdravstva dovoljni da se rastereti sustav? Trebali bi biti dovoljni. Sada se već na dan testira 20.000 PCR testova. Vidjet ćemo koliko će biti brzih, ali važno je da svi ti pozitivni brzi testovi se više ne trebaju potvrđivati na PCR testu. Moj gost je Krunoslav Capak, ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Mogu li već sutra doći građani kod svog liječnika i tražiti brzi test? Dobro večer. Dakle, oni su to mogli do sada. Do sad su se brzi antigenski testovi koji su se na testnim mjestima kojih ima više od 1000 do sada izvodili su se koristili za dolazak na posao, dakle u zdravstvenim službama, u socijali, za javne i državne službenike i namještenike. Nisu dolazili građani kojima nije trebala potvrda. Tako je, a sad će moći doći i u dijagnostičke svrhe. Dakle, oni koji imaju simptome ili koji su bili u kontaktu, oni mogu doći se testirati. Napravili smo infrastrukturu da HZZO plaća takve testove, a isto tako i do sada je liječnik primarne zdravstvene zaštite mogao uputiti ili na PCR ili na brzi antigenski test i sada to i dalje naravno može, s time da će se sad pružiti mogućnost da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti oni putem DTP-a, dijagnostičko-terapijskog postupka, mogu naplatiti to od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Koliko je testova podijeljeno i što mogu, dakle, građani sutra mogu doći kod svog liječnika i tražiti brzi test? Dakle, mi smo upravo danas, ja mislim, podijelili 560.000 brzih antigenskih testova u zavode za javno zdravstvo, a sva testna mjesta mogu u zavodima za javno zdravstvo onda uz evidenciju, naravno, podignuti te testove. Toga je bilo i do sada, tako da pretpostavljam da na testnim mjestima još uvijek ima i brzih antigenskih testova koji su korišteni u ove druge svrhe za COVID potvrde. Ko je taj tko će pacijentu reći vi ste za PCR test, a vi ste za brzi test? Gledajte, indikacije uvijek određuje liječnik, dakle to je i do sada bilo tako, ili epidemiolog na epidemiološku indikaciju ili liječnik primarne zdravstvene zaštite temeljem toga za što i u koje svrhe se takav test radi, tako će to biti i sada. Mi smo u ponedjeljak izdali nove preporuke u kojima sve jasno piše. Što ako netko od primaraca odbije testiranje? Pa gledajte, do sad nisu svi primarci radili testiranje. Mi smatramo da će možda ovaj dijagnostičko-terapijski postupak ili DTP dati šire mogućnosti te naplate oko čega su se možda neki dvoumili, tako da će ovo će ići direktno od HZZO-a na njihov račun, pa pretpostavljamo da će se možda i proširiti broj testnih mjesta, ali vidit ćemo što će se dogoditi. Koji je prosjek? Koliko se brzih testova može napraviti sada na dan? Znamo da je 20.000 PCR testova. Pa gledajte, mi smo u ove svrhe za koje smo rekli, dakle za COVID potvrde, su to bile ogromne brojke od 20-30.000. Mi smo, od kad je uvedena ta mjera, napravili više od 1.000.000 brzih antigenskih testova. Dakle, to su velike brojke, uključujući PCR, dakle sasvim sigurno će to biti dovoljni kapacitet i za naše potrebe. Neka procjena na dan, koliko je to brzih testova? Pa ja bih rekao možda 20-30.000 da je moguće napraviti. S druge strane, što ako neki građanin kaže da on ne želi brzi test, želi PCR test jer se on priznaje u Europskoj uniji, a brzi test se ne priznaje? Očekujete li onda i dalje gužve? Gledajte, većina ljudi u Hrvatskoj ima već takozvane europske COVID potvrde koje im trebaju za putovanja temeljem preboljenja sa cijepljenjem ili temeljem cijepljenja. Ukoliko će nekome u ovom trenutku to treba, to naravno može zatražiti PCR, ali naravno da to, ako je to u svrhu putovanja, ne plaća HZZO, nego plaća osoba sama. Je li se danas razgovaralo o tome da se može u privatnim klinikama testirati PCR? U privatnim klinikama se ne može raditi PCR, da kako da je to možda moguće uz proširenje nekih tehničkih i infrastrukturnih uvjeta. Do sada to nismo dopuštali, ali da kako ako neko dokaže da ima uređaj, da ima ljude koji to mogu raditi i da je povezan sa HZZO-om, u tom slučaju se može i to dopustiti. Dakle, na uputnicu, je li to opcija? Pa također i na uputnicu ako sklopi ugovor sa HZZO-om. Dakle, u ovom trenutku većina ovih testnih mjesta nemaju ugovor sa HZZO-om, zato smo išli primarno na primarnu zdravstvenu zaštitu, dakle na pedijatre, ginekologe, stomatologe i liječnike obiteljske medicine. Je li to pomoglo da ljudi primjerice ne čekaju na hladnoći kao danas?
Pa naravno da mi bi željeli da se ti redovi smanje, ali potrebe su sve veće i veće i zbog toga i širimo ta testna mjesta i pokušavamo olakšati ljudima. Što je s ljekarnama? Mogu li građani doći u ljekarnu tražiti brzi test? Pa mi smo o tome intenzivno razgovarali. Prijedlog je bio da i ljekarne rade testove kao što su radili do sada. Njih nešto manje od 200 je radilo do sada testove. Međutim, tu postoje neke tehničke prepreke radi kojih oni trenutno ne mogu preko tog DTP-a naplatiti i nisu povezani sa CEZIH-om. A informacije iz informatičke službe ministarstva su da je potrebno neko vrijeme da se te tehničke prepreke uklone. Pa naravno imamo ih u vidu, ali u ovom trenutku ne mogu. Izmijenjene su preporuke za izolacije i samoizolacije s 10 na 7 dana. Za koga one vrijede i vrijede li retroaktivno jer su jučer donesene? Pa naravno da vrijede retroaktivno. Svako se može pozvati na to da su donesene nove preporuke u skladu sa time kakva je situacija u svijetu i kako Omikron je malo promijenio tu epidemiološku situaciju i nešto se drukčije ponaša od svojih prethodnika. Mi smo uskladili to, većina europskih zemalja je prešla na 7-dnevnu izolaciju jer se pokazalo da se najčešće bolest prenosi u prvim danima i dali smo ta neka izuzeća za osobe koje su cijepljene potpuno ili preboljele plus cijepljene, da ne moraju ići u samoizolaciju ukoliko su bili u kontaktu sa bolesnom osobom. Ostaje li dalje za nekog 10 dana? Ostaje, ako mislite na izolaciju, dakle i karantena je isto propisana 10 dana, ali postoji izuzeća, dakle može se nakon 7 dana izaći ako osoba cijepljena prije više od 120 dana i preboljela prije više od 120 dana, jer ja bih preporučio svakome da pročita naše preporuke, jer tamo postoji tablica i objašnjenja u kojim slučajevima je to tako. Dakle, generalno izolacija je 7 dana, ali može biti za neke i 10 dana, isto tako i karantena. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo danas nakon sastanka, građani zapravo već sutra mogu doći u ordinaciju svog liječnika ili nazvati ga telefonom i pitati mogu li ondje napraviti brzi test za koji neće biti potrebna PCR test ako je on pozitivan. Hvala ti iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Bila je to Leona Šiljega.